Pampas trava je popularno ukrasno bilje koje daje posebnu osobnost vrtu. Dekorativni cvjetovi koji podsjećaju na velike perjanice navješćuju kraj ljeta i početak jeseni. Brzo rastuća nezahtjevnog uzgoja odličan je odabir za velika dvorišta, gdje će se uklopiti kao zaštita od pogleda ili kao solitarni primjerak. Potječe iz Južne Amerike, a u Europi se pojavljuje u 18. vijeku. Njezina prvotna namjena bila je za sprječavanje erozije te kao zaštita od vjetra, ali zbog svojeg atraktivnog izgleda brzo se počinje uzgajati kao ukrasno bilje. Specifičnost ove trave je u tome što formira visoki busen koji je često i vrlo širok, nekada i do 2,5 metra. Listovi pampas trave su tanki i dugi oko 1 metar. Cvjetna stapka završava cvjetnom metlicom dužine od 40 do 50 cm. Postoje različite sorte, one sa bijelom i ružičastom metlicom. Ružičaste sorte nižeg su rasta, no ipak danas postoji cijeli spektar boja pampas trave koje se mogu nabaviti u obliku sjemena. Ova ukrasna i jako efektna trava sve je traženija dekoracija u domovima, a zahvaljujući dugoj stabljici i raskošnim i neobičnim listovima, vašem domu daje onaj wow efekat. Elegantni pampas divan je ukras u baš svakoj prostoriji stana ili kuće, a njegovoj čaroliji pridonosi i činjenica da se može vrlo jednostavno obojiti i tako dodatno prilagoditi interijeru. Danas ćemo govoriti o njegovom uzgoju, položaju koji mu odgovara i načinu održavanja biljke. Pampas trava može se uzgojiti iz sjemena ili se razmnožava dijeljenjem. Preporučuje se da to uradite dijeljenjem jer sjeme brzo gubi klijavost. Sije se od kraja zime do početka juna. Nakon sijanja ne prekriva se zemljom, već se samo lagano utisne i zemlja se poprska sa vodom pomoću prskalice. Temperaturu treba održavati na 22 stepena do nicanja. Kada biljke ojačaju i dovoljno se razviju, presađuje se u vrt. Na odabranom mjestu pampas trava se uzgaja 6 godina, nakon čega se busen dijeli i rasađuje. Dijeljenje i presađivanje obavlja se u maju. Zbog robusnosti i visine potrebno joj je dovoljno prostora za širenje kako bi se mogla pravilno razvijati. Pampas trava najbolje će uspijevati na osunčanom mjestu u vrtu. Prilagodljiva je za alkalno, neutralno i kiselo tlo. Premda joj odgovara vlažno tlo, snalazi se i u uslovima suše te jakog vjetra. Može preživjeti hladnije zimske mjesece, ali uz debeli malč. Potrebno ju je obavezno zaštititi bez obzira da li je zima hladna ili blaga. Plutasti korijen pampas trave vrlo je osjetljiv na hladnoću. Reagira na niske temperature, manjak ili višak vode te ostale promjene. Najbolja zaštita je ostaviti grm do kraja zime ili proljeća. Listovi se mogu i povezati u cjelinu tako da voda silazi sa biljke i ne natapa korijen u sredini busena. Najbolje uspijeva na propusnim i lakim tlima bogatim hranjivima. Budući da pampas intenzivno širi korijenje plitko oko busena, lako ga je nađubriti. Okopali smo prostor oko busena i iskopali plitki kanal u koji dodajemo stajnjak. Upravo ova radnja omogućava lakše širenje biljke, a i listovi kao i cvjetovi budu bujniji. Pampas trava je močvarna biljka koja traži dovoljno vode, ali samo onu količinu koju može potrošiti. Višak vode dovodi do truljenja biljke, pa stoga treba izbjegavati sadnju na mjestima sa visokom razinom podzemnih voda. Najbolje je posaditi je na sunčani položaj zaštićen od vjetra.
Lišće pampas trave vrlo je oštro, pa treba izbjegavati sadnju uz neke staze. Kada radite oko pampas trave, potrebno je koristiti kožne rukavice. Zimska zaštita ove biljke provodi se na način da se vrat biljke nagrne suhim lišćem i travom u obliku stožca. Kako vjetar ne bi odnio taj zaštitni pokrov, pokrije se sa papirnatom vrećom ili kartonom. Nikako ne pokrivati plastičnom folijom zbog kondenzacije vlage. Na kraju to sve možete prekriti sa tankim slojem zemlje kako bi ostalo stabilno. Starijim biljkama lišće se može spiralno povezati kako se voda ne bi slijevala u središte busena. Krajem zime uklanja se zaštita i lišće se odreže na visinu od 10 do 30 cm. Ova mjera je obavezna jer omogućuje razvoj novih izboja. Najefektnija je ova biljka kada se sadi kao soliter na sred travnjaka ili u kombinaciji sa drugim ukrasnim travama. Iako se može izvoditi od kraja augusta do početka septembra, dijeljenje pampas trave se preporučuje u proljeće nakon zadnjeg mraza. Time će se biljci osigurati dovoljno vremena za formiranje jakog korijena. Potencijalno je invazivno bilje jer stvara hiljade sjemenki na kraju vegetacijske sezone, a jaki vjetrovi ih mogu raširiti na velike udaljenosti. Sjemenke mogu isklijati u različitim klimatskim uslovima i u različitim tipovima tla. Ako se korijenje počinje nekontrolirano širiti, potrebno ga je povremeno uklanjati. Kod samog presađivanja ove biljke potrebno je iskopati rupu dubine i širine korijenovog sustava i dodati malo gnojiva. Nakon presađivanja biljku je potrebno zaliti. Tokom prve godine nakon presađivanja pognojite početkom proljeća, ljeta ili jeseni, a iduće godine prihranjujte samo u rano proljeće. Nakon otprilike 3 godine biljka će procvjetati. Briga u narednim godinama je neznatna, osim uz zalijevanje kod ekstremnih suša. Nema prirodnih neprijatelja te je otporna na štetnike. Uslijed topla i kišna vremena eventualno se mogu pojaviti gljivična oboljenja koja se očituju kao mrlje na listovima. Pri odabiru mjesta potrebno je promisliti o konačnoj visini i širini koju će ova biljka postići. Raste široko i visoko, a ako se to ne uzme u obzir, moglo bi rezultirati pretrpanim izgledom vrta. Mjesta neka budu osunčana veći dio dana, budući da sjena negativno utječe na visinu ove biljke. Također, izbjegavajte sadnju pored prilaza u dvorište ili uz cestu. Zbog visine i širine moguće je zaklanjanje pogleda na cestu ili pogleda vozača na vaš prilaz. Pripazite naravno i na dječju igru u blizini ove biljke iz razloga što su njezini listovi vrlo oštri, koji vrlo lako mogu porezati kožu. Suha pampas trava kao dekor u interijerima proživljava svoje zlatne trenutke. Također, sve je prisutnija dekoracija na vjenčanjima i raznim eventima. Ovaj jednostavan način ukrašavanja vrlo je efektan, priziva jednostavnost i ljepotu prirode u bilo koji prostor. Pampas trava djeluje vrlo opuštajuće i lepršavo i vjerovatno je u svemu tome tajna njezina uspjeha. Možete je staviti u manju ili veću vazu, uklopiti u bilo koji stil uređenja i bilo koji kutak svoga doma. Privlačiti će poglede i ukrašavati kako vrt sa svojom veličinom i elegancijom, tako i svaki kutak vašeg doma svojim bujnim i lepršavim cvjetovima.
Vrlo je jednostavna za uzgoj i održavanje, a tako lako će se uklopiti u svaki prostor vašeg vrta ili cvjetnjaka.